krila anđela. Poštovani slušatelji, dobar vam dan na početku ovotjedne emisije Krila anđela u programu Podravskog radija. Danas je na početnoj konferenciji u Koprivnici predstavljen projekt Deinstitucionalizacijom do prava na neovisan život u lokalnoj zajednici, kojemu je nositelj udruga Osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice vrijedan gotovo 13 milijuna kuna. Podsjetimo, udruga Bolje sutra dobila je od grada Koprivnice prostor zgrade na trgu Žarka Dolinara 17, koji će se ovim projektom izgraditi, obnoviti i prilagoditi osobama s invaliditetom, osobama s teškoćama u razvoju, njihovim obiteljima i skrbnicima i pritom ponuditi mreža izvan institucionalnih usluga kako bi ih se što uspješnije uključilo u društvo i unaprijedio njihov svakodnevni život. Uredit će se uredi, arhiva, dvorane za sastanke, društvene i kulturne događaje, individualni i grupni rad s korisnicima, socijalnim radnicima i disfunkcionalnim obiteljima, obiteljsku medijaciju te za psihosocijalnu podršku. Zatim dnevni boravak, blagovaonica, kuhinja, spremišta i skladište, vježbaonica za tjelesnu aktivnost, sanitarni čvorovi, toaleti i tuš kabine te toplinska stanica. Biće tu i prostor za radnu okupaciju u kojem će korisnici usvajati nova znanja i vještine za samostalan život, poput pripreme obroka, brige o prostoru, namirnicama i hrani, brige o vlastitom zdravlju, higijeni, odjeći i drugim predmetima kojima se koriste u svakodnevnom životu. Socijalne usluge koje će se pružati u okviru ovog projekta su usluge za odrasle osobe s tjelesnim oštećenjem, usluga poludnevnog boravka za 50 korisnika i za odrasle osobe s invaliditetom, usluge psihosocijalne podrške u obitelji te usluge individualne i grupne psihosocijalne podrške. Predsjednica udruge Osoba s invaliditetom Bolje sutra, Marija Mraz, uvodno je pozdravila sve prisutne i zahvalila na podršci. Ako me sad pitate kako se osjećam, uzbuđena sam, ba, evo malo ću si dozvoliti slobodu, jednako kao dok sam išla na vjenčanje, vjerujte mi. Jer ovo je toliko značajan događaj i za mene osobno, jer ja sam isto tako osoba s invaliditetom koja ću biti korisnica ovoga svega što sada radimo. Trenutno sam na čelu udruge, trenutno sam možda evo nit vodilja, lokomotiva kako me znaju često nazvati, i osluškivala sam zajedno sa članovima tijela upravljanja, potrebe naših članova, prostor gdje jesmo, nekad je bio ogroman, sada je već toliko mali da mi zaista više tamo nismo mogli provoditi sve one potrebe, projekte i usluge koje su našim članovima potrebni. Kada kažem da nisam sretna kad nam dođu naši novi članovi, zaista nisam, jer to nije udruga kojoj se treba veseliti članstvo, no nažalost život je takav, jednostavno to se događa. Tražili smo dugo gdje bi se mogli proširiti, raširiti, gdje bi mogli provoditi druge socijalne usluge koje su nam potrebne. I evo gospođa Ksenija Ostriž, zamjenica gradonačelnika, tražeći adekvatan prostor koji neće biti arhitektonski nepristupačan, došla je na ideju i predložila ovaj prostor. U prvom trenu su nam ponudili jedan manji dio, međutim kad su nas slušali što sve želimo i što sve trebamo, ipak su nam dali ovaj čitav prostor i evo baš na današnji dan prije 2 godine potpisali smo ugovor o korištenju, marljivo radili i evo danas smo ovdje. Voditeljica projekta Tajana Premec najavila je koji su daljnji koraci u projektu. Evo, sljedeći korak nakon ove tiskovne konferencije je priprema i u biti pribavljanje sve potrebne dokumentacije koja je potrebna za samu rekonstrukciju ovog prostora. Potom početkom iduće godine kreće javna nabava za pribavljanje dobavljača sve potrebne opreme te izbor izvođača samih radova. A planirani početak baš samih radova je kolovoz 2021. godine.
Vladimir Kramarić, načelnik sektora za pripremu i provedbu projekata u područjima jačanja gospodarstva i konkurentnosti te socijalne, zdravstvene i obrazovne infrastrukture, istaknuo je da Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije prepoznaje važnost deinstitucionalizacije kao procesa. Ministarstvo regionalnog razvoja kao upravljačko tijelo operativnog programa prepoznaje važnost procesa deinstitucionalizacije. Mi smo zapravo do sad pokrenuli nekoliko poziva na ovu temu, a ovaj posljednji poziv iz kojeg ćete vi financirati vaš projekt je zapravo najveći zahvat do sada sa ukupnom alokacijom iznad 616 milijuna kuna. Do ovoga trenutka ugovorili smo 36 projekata sa dva projekta za koje se trenutno priprema još dodatno ugovor, a nadamo se da ćemo, odnosno pokušat ćemo i radit ćemo na tome da pronađemo i dodatna sredstva kako bi se još određeni projekti mogli financirati. Dakle, sa naše strane dat ćemo sve od sebe da i u budućnosti bude još ovakvih poziva i da civilno društvo kao jedan od aktera u procesu bude što više uključeno. Do sada to nije baš bila praksa, ali s obzirom da smo odlučili sve više uključiti aktera raznih u ovaj proces, uključujući udruge civilnog društva, onda je to zapravo jedan novi put u kojem ćemo, nadamo se, uspjeti. Pred vama je sad provedba projekta, tako da želim vam puno sreće i naravno, kad budete imali problema, obratite nam se za pomoć. Rekao je Kramarić. Ovaj projekt je osim za udrugu Bolje sutra veliki i za cijelu Koprivnicu, istaknula je to dogradonačelnica Ksenija Ostriš. Udruga Bolje sutra prva je koja u prostoru kampusa provodi projekt ovog opsega i ovakve namjene, a potvrdio je to i direktor poduzeća Kampus Igor Bajalica. To je prva udruga koja je dobila ovako značajan projekt. Naime, 2011. godine kada je kampus osnovan, poneprije zbog želje da postanemo studentski grad. Kasnije smo shvatili da jednostavno bez organizacije civilnog društva i poduzetništva ne možemo ništa. Tako da smo išli nekakvom strategijom razvoja vezano i za udruge, a kasnije za poduzetništvo. Tako da se trenutno danas to dijela na tri dijela, na sveučilišni dio, poduzetnički i prostorno, ovaj centralni dio koji će biti baš vezan za udruge. Ova zgrada je treća zgrada po veličini u cijelom kampusu. Jedna je full opremljena, to je zgrada sveučilišta Sjever. Također, nekadašnja spavonica je također danas u učilištu, a ova je zgrada od 3062 kvadrata, dana normalno udruzi Bolje sutra. I meni osobno je nakon dvije godine, kao što je gospođa Marija rekla, do 4. rujna 2018. smo potpisali ugovor sa, znači, tripartitni grad, kampus i udruga. I evo, nakon dvije godine, ogroman projekt pred nama, normalno 2,5 godine je veliki period i nadam se da ćemo to sve ostvariti. Mateo Ivanac član je provedbenog tima projekta, te je ovom prilikom prvenstveno odao priznanje predsjednici Mariji Mraz, a potom i naglasio da je priprema projekta bila teška, a da će provedba biti još teža. Ja bih prije svega zapljeskao gospođi Mariji Mraz. Zadnje 4 godine surađujem sa gospođom Mraz i ovo nije jedini projekt koji smo zajedno i razvili, pripremili i dobili. Ovo je samo najveći, ali nije jedini. I kroz 4 godine sam naučio ja puno osobno od Marije Mraz u kontekstu da se sve može s obzirom na okolnosti u kojima ova udruga je. I kad smo krenuli pripremati i razvijati ovaj projekt i pripremati samu dokumentaciju i sve, naišli smo na stotine problema, ali ono što je kod gospođe Marije uvijek bilo je to da idemo dalje. Idemo dalje i vjeruje, ona čvrsto vjeruje ovo što radi i svi moramo svesrdno podržati to što radi, jer to je stvarno plemenito za društvo i za sve u cjelini. Što se tiče samog projekta, on je iznimno velik za udrugu sa svojim kapacitetima i naravno mi smo ti svi u mogućnosti da pomognemo u bilo kojem segmentu je potrebno za provedbu projekta. Znači, tu je izniman broj pravila koja se mora poštovati i neki put i u samoj provedbi, ako se ne žele napraviti greške, s obzirom na veliki broj pravila, one se događaju i mislim da je iznimno bitno poslati poruku i ministarstvu i SAF-u da moramo podržati što je više samu provedbu u stručnoj podrški i savjetovanju i mislim da se to do sad zaista radi i želim pohvaliti te dvije institucije u punoj pomoći. Najveći dio projekta je ovo gdje jesmo.
znači rekonstrukcija same zgrade i priprema za, za sve korisnike koji će te funkcije zgrade koristiti. I to je u stvari najteži dio što se tiče same provedbe projekta. I ja vjerujem da ćemo se u jednom trenutku svi opet ponovo naći i biti ponosni na, na to što će gospođa Marija Mraz sa svojim suradnicima i ova udruga napraviti. Svu sreću udruzi u provedbi projekta poželio je i Boris Komšo, stručni savjetnik iz Središnje agencije za financiranje i ugovaranje, a 3D nacrt projekta prisutnima je predstavio Vedran Petrović, direktor tvrtke koja je volonterski udruzi Bolje sutra pružila svoju stručnu pomoć u pripremi materijala za natječaj. Rad udruge pohvalio je i dožupan Ratimir Ljubić koji je istaknuo da je projekt samo nastavak već dobre prakse koju provodi udruga Bolje sutra. Istaknimo još za kraj da su partneri udruge Bolje sutra u ovom projektu grad Koprivnica i Centar za socijalnu skrb Koprivnica, a osim voditeljice projekta Tajane Premec u projektu su zaposlene još 3 osobe. Ukupna vrijednost projekta je 12 milijuna 968 589 kuna i 95 lipa, a potpuni iznos sufinanciranje iz sredstava Europske unije. Razdoblje provedbe projekta je od 1. rujna 2019. do 31. prosinca 2022. godine. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija. Poštovani slušatelji, bila je to ovotjedna emisija Krila Anđela u programu Podravskog radija. Govorili smo o projektu Deinstitucionalizacijom do prava na neovisan život u lokalnoj zajednici, kojemu je nositelj udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice, a koji je danas u Koprivnici predstavljen na početnoj konferenciji projekta. Hvala vam na pažnji i do slušanja. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Krila Anđela. Najslušaniji hitovi na Podravskom radiju.